Docentica doktorica znanosti Marija Santini, doktorica medicine, specijalist je infektologije i subspecijalist intenzivne medicine u Zavodu za intenzivnu medicinu i neuroinfektologiju Klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević, docentica na katedri za infektologiju Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, te predsjednica Društva za infektivne bolesti Hrvatskog liječničkog zbora. U iznimno teškim vremenima borbe s koronavirusom i pandemijom je koordinirala izradu smjernica za liječenje bolesti COVID-19 unutar Hrvatskog društva za infektivne bolesti. Svjetska zdravstvena organizacija 2018. godine je identificirala 10 najvećih prijetnji zdravlju svjetskog stanovništva, od čega su 6 infekcije, a 2 su vrlo blisko vezane sa infekcijom. Mislim da smo mi do ove pandemije bili na neki način nedovoljno prepoznati i moglo se očekivati da će se ovako nešto dogoditi, samo što mislim da je na neki način ta mogućnost bila podcijenjena. Također je u ime društva nedvosmisleno jasno podržala zajedničke inicijative krovnih liječničkih organizacija prema stožeru, vladi i općoj javnosti po pitanju borbe s pandemijom. U početku kompletan pristup toj bolesti je bio ipak premazan strahom. Sad je taj strah manji jer bolest poznajemo bolje, cijepljeni smo, bolesnika još uvijek ima puno, bolesnici su jako zahtjevni, to je bolest kakvu nikada ranije nismo susreli i u tom smislu smo se prilagodili bavljenju tom bolesti. Dakle, i prilagodili smo se onda i u tim skromnim infrastrukturnim uvjetima, dakle da na neki način, dakle, tim pacijentima pružimo najbolju moguću skrb, dakle, ali uz, reklo bi se, velike žrtve. Uz nastupe u medijima u vezi pandemije i cijepljenja, docentica Santini je svo vrijeme radeći u jedinici intenzivnog liječenja i vlastitim primjerom ukazala na kontinuirane napore liječničke struke u borbi protiv pandemije. Izazovno je raditi u ovakvim uvjetima jer je iznimno teško, jer su infrastrukturni uvjeti su teški i osoblja nema puno. I to je izazovno da onda date sve od sebe, dakle i da pacijentima pomognete, a s druge strane da učinite da tim u takvim teškim uvjetima dobro funkcionira. Dakle, to je jako važno. Tako da to je izazovno, ali moram priznati da je i iscrpljujuće. Osobnim primjerom doprinijela je promišljanju interesa hrvatskog liječništva, a posebice promicanju važnosti specijalista infektologije iznimno zahtjevne borbe s virusom SARS-CoV-2.